Pozdrav youtuberi, evo u današnjem klipu pravimo recenziju ove akumulatorske sabljarke i ubodne pile 2-u-1. Kao što možete vidjeti, ima potenciometar, ovo je tu sigurnosna tipka, znači stisnete, odnosno gurnete lijevo ili desno i tek onda možete stisnuti prekidač. Vidimo gore imamo i neku ledicu, znači osvjetljenje, da vidite gdje režete. Ovdje osigurač, njega gurnete i taj list možete pomaknuti gore, odnosno tu cijelu glavu. Ovdje regulirate njihanje noža. I prvo što ćete primijetiti kad kupite ovu ubodnu pilu, odnosno sabljarku, da ovo nekako čudno sjedi. Znači ova glava, odnosno motor se nabije unutra i kad stavite tu bateriju, to sve ima neki čudan položaj, kao da nije sjela. Idete zatvoriti kutiju, neće da se zatvori. Ali sam primijetio jednu stvar, znači potrebno je to sve poteći malo naprijed i tek sad ona zapravo sjedi u svom mjestu, znači nekako cijela stoji u kosu i tek sad kutiju možete zatvoriti. I opet bi dao zamjerku, znači u ovoj kutiji, evo već se vidi tu kako je ona polako jednostavno loše napravljena i tu je ostavila ono baš je šteta. U kompletu sa alatom dolaze i 4 noža, 2 mala i 2 velika. Po jedan znači za drvo i po jedan za metal od svake veličine. I sad ćemo u nastavku klipa raditi ono što bi vas moglo zanimati. Znači prerezat ćemo, odnosno više puta ćemo probati ovo malo isfetati, znači lamperije. I ovdje imamo komad rigete 5 mm, premda je ona deklarirana na 4, ali eto. Rezat ćemo znači sa njezinim listovima. Iz razloga što vjerojatno ako ste ovo kupili, očekujete da možete dobiti u kutiji bar nešto, da možete neki posao učiniti, bar za početak. Tako da ću ovaj komad lamperije lijepo staviti. Fiksirat ću ga stegama. Stege su također park side. Bile su u nekom Lilovom četvrtku, kojem točno ne znam, ali moram priznati da su jako dobre. I lijepo sam ih ovdje znači poredao po veličini, tako da je baš prva liga. Evo znači te dvije, to drže fenomenalno. I evo koristit ćemo list za drvo. Možete vidjeti kako se jednostavno montira, znači samo zaokrenete, izvadi se, zaokrenete. Ubacite samo, ja sam krivo krenuo, mora ići prema gore. Tako, čusto se zaključa. Ovdje mogu primijetiti, iako je zaključan, tu ima lufta, ima hoda, što mi nije nikako drago radi preciznosti. I ovdje možete vidjeti neko zadebljanje, neke rupice. Ona zapravo ovdje puše. I evo za početak stavljam je u treću brzinu. Ima ih ukupno 6, znači treća brzina i idemo vidjeti. Znači svjetlo je dobro, jedino je šteta što se odmah gasi čim pustite, tako ne možete lijepo naciljati. Također je malo čudna, sad kad idemo pilat, nema baš nekog senja gdje točno počinje nož, nego baš morate. Baš je malo zeznuto to za vidjet, baš ono morate sagnuti iza jer ovdje ovaj motor smeta, ne možete vidjeti gdje je što je, odavde isto malo, nekako je nož previše uvučen unutra. I evo da probamo to prerezati. Mogli ste čuti kako mlatara, to je zato što smo i tamo mor se dalje, a ja sam odlučio ovdje okinuti par puta, samo da vidim kako će se ponašati. Rez izgleda ok.
Amo mi to nihanje prebacit na ovo drugo, da vidimo sad hoće li biti kakve razlike. Bilo sa jačim njihanjem, da ovo je sa manjim. Vidimo kako je rez baš loš. Evo sad idemo sa manjim njihanjem. Sad probat sa full brzinom. Full brzina. Prilično jak stroj. Čak je nekako i teška u ruci. I nekako ovaj motor što tu strši baš nekako kvari tu simetriju, taj dojam. Više ovako nekako za ljevake, znači lijevom rukom bi trebao pilat, a ovdje ovo držat. Bolje bi bilo da je motor kontra s ove druge strane. I evo sad ćemo je prenamijeniti u sabljarku i bit će potrebno okrenuti list na drugu stranu. I što mogu prvo primijetiti, opet problem što se tiče toga motora. Treba bi jednostavno ovako kidat kao ljevak. I drugi problem. Nekako kad kidate kao ljevak, aha, dobro, ajde, može to ovaj sigurnosni stisnut ovako palcem. Ali recimo kad bi kidali ovako, baš nekako nezgodno. I opet problem za vidjet što radimo. Ha, čudno, baš čudno. Zato ćemo sad vidjet kako ona kida metal. Skidam list i uzimamo tanki list za metal. Sad je već neki problem. Glava neće da taj nož lijepo uhvati. Evo ga, uhvatila. Znači sad pilamo ovu rigetu debljine nekih 5 mm, pa da vidimo. Znači brzina, malo ćemo smanjiti. Evo na 4. I odmah mogu vidjeti ovo kako stisnem, kako ta cijela glava nekako igra. Previše je tu malo lufta. Znači doslovno kako stiskate, evo ovo. Ovaj rad. Nekako klimava u ruci. Ali nas zanima kvaliteta toga noža. I mogu slobodno reći da ovaj sigurnosni mehanizam baš nekako iritantan, da je bar ko na motornoj pili ono da stisnete i možete odmah to upaliti, jer baš je ovo nekako morate u stranu, morate ono neka kombinacija palcem ovdje, srednjakom, ovo baš nekako ono, baš ono frustrirajuće.
sve klima, ja sam mislio da ima tu neku još regulaciju, ali nema. Znači ova glava ima samo ta dva položaja. Ha, okinulo je lijepo, nož ne izgleda oštećen, odnosno list, tamo probati još jednom, ali ovaj put na petici. I problem je sad, znači kad režem, jednostavno fali mi gdje ću stisnuti, evo za ovaj put ću nekako ovako ruku preko svega. Baš fino. Ali kažem, moram probati još jednom. Samo da ovaj motor nekako ukomponiran u kućište, bilo bi fenomenalno. I super im je rješenje ovo s tim puhanjem, što ima taj mali ventilator, kompresor, što već što tu malo puše, baš inovativno, eto, za te novce ne bi nikad čovjek očekivao da će tako nešto ugraditi. Znači ergonomija, ležanje u ruci, 0 bodova. Snaga, kvaliteta ovih noževa, to može proći. Mislim, kvaliteta samog aparata, uređaja nije loš. Mislim na trajnost nekako, izgleda mi trajno, samo što eto, zezli su sa tim luftom, zezli su s ovom polugom i zezli s ovim mamo motorom. I ništa, youtuberi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se klip svidio, palite like. Mi se gledamo u sljedećem klipu. Pozdrav!